Dragi gosti, dobro nam došli na četvrti, sada već možemo reći tradicionalni uskrsni koncert Kuda Putalj. Čestit vam i blagoslovljen Uskrs svima. Kulturno-umjetničko društvo Putalj nastalo je iz čežnje za očuvanjem tradicije na našem području. Ideja za osnutkom društva razvijala se nekoliko godina. Osnivatelji društva su većinom mladi ljudi, veliki zaljubljenici u sve oblike tradicijske kulture. Vođeni željom za napredovanjem i temeljitijim istraživanjem kulturne baštine Kaštela, tijekom jako kratkog vremena privukli su 100-tinjak članova. Trude se prikazati tradiciju svih krajeva Lijepe naše, ali i Hrvata izvan domovine na autentičan način kako bi spojili suvremenost i tradiciju te pokazali koliko je bitna ostavština naših predaka. Sretni su što imaju podršku mještana Kaštel Sućurca, ali i ostalih građana grada Kaštela. Kao zahvalu, odlučili su svake godine pokloniti vam 2 koncerta. Godišnji koncert Kuda na uskrsni ponedjeljak, dakle ovaj večerašnji, na kojem prikazuju cjelogodišnji rad svih sekcija društva, te ljetni koncert na kojem će ugostiti prijateljska društva iz Hrvatske i inozemstva. Večerašnji koncert pod pokroviteljstvom je grada Kaštela, a njegovom održavanju pomogli su i Gradski vrtići Kaštela, Korona Kopi d.o.o., Fotokopirnica ProPrint, Obrt Jagnjić, Obrt za ugostiteljstvo Veseli Mate, Obrt Žele, Izodal, Pekara Ana, Mjesni odbor Kaštel Sućurac, SAU Putalj, KPU Kampanel i DVD Mladost. Hvala svima! Zasluge za održavanje ovog koncerta pripadaju prije svega članicama i članovima društva, njih 120 raspoređenih u 6 sekcija i njihovim voditeljima, Karla Kapov, Škola folklora, Sandro Radan i Anton Tadin, Mandolinski i tamburaški orkestar, Nikola Kapetanović i Mili Jerčić, plesni ansambl, Dražan Domjanović, veteranska skupina i Antun Božić, ženska vokalna skupina Kaštelanke. Svi oni marljivo su radili kako bi vam priredili ljepotu folklora koju ćete večeras vidjeti. Za uređenje scene i ove godine se pobrinula gospođa Lucija Jagnjić, a narodne nošnje i nakit koje ćete vidjeti zamisao su i djelo voditelja Nikole Kapetanovića. U izradi narodnih nošnji pomogla mu je i članica Kuda, gospođa Ines Grgić. Tko je još zaslužan za održavanje koncerta, reći će nam i prvi među jednakima, njihov predsjednik Mili Jerčić. Dobar večer, dragi moji sučurani i dragi naši gosti. Hvala Antonu na prelijepim riječima. Dobrodošli na četvrti tradicionalni uskršnji koncert Kuda i molim vas ne štedite dlanove. Veliki trud i velika odricanja su bila potrebna da bi se organiziralo sve ovo što ćete vidjeti i čuti večeras. Od srca zahvaljujem kao predsjednik Kuda svim članovima i voditeljima na stvarnom nesebičnom doprinosu. Stoga guštajte u bogatom i raznolikom programu. Hvala vam. Hvala predsjedniku na pozdravnim riječima, a vas, draga publiko, molim da velikim pljeskom pozdravite i naše uvažene goste, pročelnicu Odjela za društvene djelatnosti i opće poslove grada Kaštela, gospođu Sandru Zokić. Molim vas da pozdravite i zamjenicu gradonačelnika, gospođu Jadranku Matok-Bosančić, koju pozivamo da nam se obrati s nekoliko prigodnih riječi. Dobra večer svima. Evo, čast mi je da vam večeras mogu ovako s ove pozornice čestitati Uskrs, pa sretan i blagosloven Uskrs vama i vašim obiteljima. Večeras mi je izuzetna čast da možemo ovdje prisustvovati ovom prekrasnom koncertu koji je upriličio Kud Putalj, koji ima svoju simboliku. Sam Uskrs kao blagdan koji daje nadu, novi početak, tako i kulturno-umjetničko društvo Putalj
je upravo 2015. godine formiralo svoje društvo sa kojim ciljem, a ciljem očuvanja kulturne baštine. I upravo sve ove godine uporno i marljivo rade na očuvanju baštine, tradicijske kulture, folklora, dalmatinske pisme i koje se te vrijednosti šire cijelom lijepom našom, ali i diljem svijeta. Pa evo, hvala predsjedniku Miliju i hvala svim članovima orkestra i ansambla i društva, svih sekcija na uloženom trudu i hvala i želim nam i u buduće ugodan dan. Hvala. Hvala vam. Zahvaljujemo zamjenici gradonačelnika, a vas, draga publiko, molimo da budete podrška izvođačima i ne štedite dlanove. Neiscrpiva je dubina narodne duše iz koje izvire istina koja se ne može nadmudriti, dobrota koja se ne može naplatiti i ljepota koje se ne možete zasititi. Ovim riječima najplodnijeg hrvatskog istraživača folklorne baštine, priznatog etnomuzikologa i etnografa Vinka Žganeca, započinjemo s prikazom folklornog bogatstva Republike Hrvatske u izvedbama svih sekcija Kuda Putalj. Na samom početku predstavit će nam se Karla Kapov i Vanda Madić izvedbom pjesme Tri djevojke zbor zborile iz Pokuplja uz pratnju na dvojnicama. Škola folklora prikazat će dječje igre, pjesme i plesove Slavonije u koreografiji Ej, moje noge sitno koračaju. Ženska vokalna skupina Kaštelanke izvešće a kapela pjesme Počiću na more i Jemala sam dragoga iz okolice Splita, te pivanje po Stankovačku i Stankovaca u Ravnim Kotarima. Nakon njih, plesni ansambl predstavit će vam pjesme i plesove Ražanca u koreografiji naziva Drži dragi ovu našu tajnu. Uživaj!
ne šporkaj mi kužine, jer ću te bruštulinom. Jer mala sam dragoga, rumenu jabuku, susidi mi govore da oljubi drugu. Susidi mi govore da oljubi drugu. Mišća mi vanka iz kuće, jer ću te mažininom, ne šporkaj mi kužine, jer ću te bruštulinom. Ne šporkaj mi kužine, jer ću te bruštulinom. Ona neće pit kafe, vengo čokoladu. Ona misli šempjasta da se šoldi kradu. Ona misli šempjasta da se šoldi kradu. Mišća mi vanka iz kuće, jer ću te mažininom, ne šporkaj mi kužine, jer ću te bruštulinom. Mišća mi vanka iz kuće, jer ću te mažininom, ne šporkaj mi kužine, jer ću te
Inicijatori osnivanja su nazvali tadašnjeg predsjednika i voditelja KUD-a 7 Kaštela, te mu ponudili suradnju i objasnili svoju viziju folklornog djelovanja. Već tada puni oduševljenja uspostavili su kontakt i surađuju od samih početaka djelovanja KUD-a Putalj. Pa su tako i večeras odlučili ugostiti svoje folklorne sugrađane i drage prijatelje, članice i članove KUD-a 7 Kaštela, koji će vam se predstaviti koreografijom Branka Šegovića pod nazivom Stari kaštelanski plesovi, koju je s njima uvježbao njihov voditelj Ivan Poljičak. Molim vas da velikim pljeskom pozdravite Kulturno-umjetničko društvo 7 Kaštela.
hvala našim dragim gostima, a mi se vraćamo domaćinima. Sivi sokol kvili doletio i lijepati od jabuke vočka s otoka Mljeta u izvedbi Tonije Rušnov i Katije Markov. Nakon toga instrumentalna međuigra mandolinskog orkestra te koreografija pod nazivom Splitska kvadrilja u izvedbi veteranske skupine.
Splita selimo u Podravinu. Carmen Armanda uz pratnju tamburaškog orkestra otpjevat će nam pjesmu Cvet je moje i ja bi te brala. Škola folklora nam dolazi s prikazom dječjih igara, pjesama i plesova Hercegovine u koreografiji pod nazivom Opančići potkovani, Kajišići lakovani. Ženska vokalna skupina Kaštelanke i tamburaški orkestar potom nas vode u Slavoniju pjesmama Drumarac iz Antina i Kad se slegnu vode na livade. A veteranska skupina će nas počastiti pjesmama i plesovima jezera s otoka Murtera u koreografiji pod nazivom Naprikriž kolo igralo. Hey!
Vrijeme u društvu folkloraša brzo prolazi, pa smo došli i do posljednje točke večeras. Ali ne bojte se, kulturno-umjetničko društvo Putalj možete gledati na gotovo svim gradskim priredbama, a na vrijeme ćemo vas obavijestiti o ljetnom koncertu Misečina prosula se kalom. Izvijestit ćemo vas i o velikoj turneji u Makedoniji, gdje će KUD Putalj predstavljati Republiku Hrvatsku. Pa ako se nekome putuje, još nije kasno. Dođite i postanite dijelom ove velike folklorne obitelji. Atmosfera u društvu je odlična, pozitivna, vesela, puno se radi, a sve to protkano je radošću i velikim poštovanjem prema tradiciji naših predaka. Raspored proba možete pogledati u atriju kina kad budete izlazili ili se možete javiti putem Facebooka, Instagrama ili maila. Hvala što ste došli, hvala što niste štedili dlanove, hvala što nas podržavate. Nemojte žuriti kući, nego se slobodno svi u atriju počastite na račun svih članica i članova KUD-a Putalj, jer svatko od njih je nešto donio za svoju vjernu publiku. Svi ste pozvani na domjenak. Vidimo se i dogodine na obljetničkom 5. godišnjem koncertu KUD-a Putalj na uskrsni ponedjeljak. Za sami kraj, u Ravnom Turopolju, pjesme i plesovi Turopolja u izvedbi plesnog ansambla. Guštajte! Na bregu je
dragi prijatelji, dođite nam i dogodine, a sada svi u Adri Kina i lijepo se počastite na račun svih članica i članova Huda Putalj. Živjeli još jednom čestiti blagoslovljen Uskrs!